Dobro jutro svima, gdje god da se nalazite u ovom trenutku, u vremenu. Jučer sam objavila jednu fotografiju na Instagramu na kojoj kažem love yourself, na kojoj kažem voli sebe. I da uistinu na toj fotografiji rukama dodirujem svoje srce, dodirujem svoje tijelo, spajam se sa svojim tijelom i nekako dosta u posljednjih nekoliko mjeseci sa svojim prijateljima, sa bliskim ljudima pričam o toj ljubavi prema sebi. I uglavnom vidim da svi ljudi ljubav prema sebi dominantno doživljavaju kroz naše fizičko tijelo. I kako ugoditi našem fizičkom tijelu, kako ga više prihvatiti, kako ga više voljeti, kako mu dati više odmora, kako mu dati što više aktivnosti koje ga hrane. Međutim, ljubav prema sebi je nešto puno kompleksnije. Ljubav prema sebi nadilazi granice fizičkog tijela. I ljubav prema sebi, po mom iskustvu, znači da kroz duh i kroz energiju, kroz sebe iznutra dolazimo do toga da prihvaćamo sebe izvana. Ljubav prema sebi meni znači da si dozvolim biti ja, da si dozvolim biti ja, autentična ja, takva kakva jesam. Bez obzira na to što će neko misliti o meni, što će neko komentirati, ljubav prema meni znači da ja iznutra prihvaćam sebe sa svim što mi je Bog dao. I ljubav prema sebi znači da si dozvoljavam to živjeti, da si dozvoljavam reći tu svoju istinu kad ju imam potrebu reći. I kroz to kako poštujem sebe iznutra, kako volim sebe iznutra, kako cijenim sebe iznutra, kako milujem sebe iznutra, javlja se i poštovanje prema mom fizičkom tijelu. Jer kada sam rekla da ljubav prema sebi nadilazi granice fizičkog tijela, nisam željela reći da zanemarimo svoje tijelo. Naše tijelo je izuzetno važno, kroz naše tijelo teče život. I mi trebamo svoje tijelo maziti, paziti i voljeti. Međutim, voljeti sebe znači puno više nego dati pažnju svom tijelu. Voljeti sebe znači imati hrabrosti, pogledati unutar sebe. Kada ogolimo sve programe, sva uvjerenja, sve što nam je nametnuto, pogledati unutar sebe tko i što mi uistinu jesmo. Da. Voljeti sebe znači biti hrabar, pogledati u to. Jer naš ego se uvijek pita, pa ko ću ja biti ako ogolim to sve što sam dobila odgojem, rastom, razvojem. Ego se boji spoznati istinu. A istina o tome koji što jesmo je jedino što nas može uistinu osloboditi.
zavirite u sebe, uronite u sebe, ljeto je idealno vrijeme za to. Ako možete u prirodi, ako možete u šum mora. I dozvolite si ovo ljeto tu hrabrost da spoznate svoju istinu. Ja vas podržavam, volim, grlim i ljubim gdje god da jeste.